Zagrebačka raštela kod Sazina i mještana ovoga pograničnog mjesta posjetili su danas Božo Zovko, predsjedavajući mješovite komisije za praćenje i provođenje ugovora o granici između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske i Senad Šepić, poslanik u predstavničkom domu Bosne i Hercegovine i predlagač inicijative za rješavanje statusa graničnih prijelaza u Unsko-sanskom kantonu. Ovom prilikom je rečeno da će se prekategorizacija malograničnog prijelaza Tržačka Raštela u stalni ili privremeni granični prijelaz za putnički promet naći na dnevnom redu prve sjednice Mješovite komisije za granicu između naše zemlje i Republike Hrvatske. Kako je danas naglašeno, rješavanje ovoga pitanja očekuje se u što skorijem roku. Pogled mještana Tržačkih Raštela koji u susjednoj Republici Hrvatskoj imaju poljoprivredno zemljište, a ne obrađuju ga zbog pograničnih problema, već 20 godina usmjeren je preko granice u Kordunski Ljeskovac, u kojem je Republika Hrvatska prije nekoliko mjeseci započela izgradnju malograničnog prijelaza. Stoga s nestrpljenjem su danas dočekali još jednu posjetu predsjedavajućeg Mješovite komisije za granicu Bože Zovke i poslanika Senada Šepića s pitanjem kada će biti otvoren granični prijelaz Tržačka Raštela. Otvaranje ne zavisi samo od ovog dijela Mješovitog povjerenstva ispred BiH, jer Mješovito povjerenstvo po ugovoru je zajedničko tijelo sastavljeno od 10 članova, tako da zavisi puno od hrvatske strane, a Hrvatska opet ima obvezu prema Briselu, prema Europskoj uniji, ne mogu točno reći, ali uglavnom, evo, došlo je na red da i ovoj problematici razgovaramo. Zahtjev predlagača inicijative za prekategorizaciju iz pograničnog u stalni ili privremeni granični prijelaz za promet putnika naći će se na dnevnom redu već prve sjednice Mješovite komisije za praćenje i provođenje ugovora o granici između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, dodaje Zovko. Odlukom parlamenta Bosne i Hercegovine, pored Tržačkih Raštela, bit će pokrenuta aktivnost na prekategorizaciji i otvaranju graničnih prijelaza Blazikur, Hadžin Potok i Zagrad za putnički promet, čime bi se rasteretio granični prijelaz Maljevac, kaže predlagač inicijative Senad Šepić. Prije ove posjete gospodina Zovke, koji je šef komisije, Mješovite komisije za praćenje ovoga ugovora sa Hrvatskom, ovdje na ovom istom graničnom prijelazu je bio i gospodin Dubravko Rodić, koji ima obavezu da napravi infrastrukturu na ovome graničnom prelazu. Dakle, to je odgovor na pitanje kad možemo očekivati da on bude otvoren, a prije njega je bio predsjednik komisije za integrisano upravljanje granicom gospodin Miro Čakula, tako da smo u sistemu, u državnom aparatu Bosne i Hercegovine, najodgovornije ljude doveli na lice mjesta, ljudi su preuzeli potpunosti odgovornost da završe ovaj posao. Ja sam uvjeren da ćemo mi, ako Bog da, vrlo brzo ovaj posao imati konačno završen. Mersad Zejnić jedan je od brojnih mještana koji već 20 godina ne obrađuje svoje poljoprivredno zemljište jer je put do njega predalek. I Dževat Ješarević vjeruje kako će ovaj prijelaz uskoro biti otvoren. Nas interes je najviše da se taj prijelaz otvori, da tu bude i putnički prijelaz, da možemo i prelaziti, da ne idemo, ja moram ići odavde do Izrišće 32 km ili do Maljevce, tako isto. A ovo znači sam tako. Bilo je slučajeva gdje su ljudi u usjev koji su posijeli gotovo usjev, morali su pokloniti nekome tamo na hrvatskoj strani zbog toga što im je bilo preskupo gotov proizvod prevesti preko granice dole na Maljevcu. Znači sama dužina puta je presudila. Poslanik Senad Šepić je na kraju izrazio uvjerenje da će ovaj posao vrlo brzo i uspješno biti okončan, a mještani Raštela bez problema prelaziti granicu i opet kao nekad obrađivati svoje zemljište.